U nešto više od 20 decenija postojanja, Renault Megane mijenjao je boje i oblike. Uglavnom se svaka sljedeća generacija osjetno razlikovala od prethodne. Isto se dogodilo i s četvrtom generacijom, čiji je sportski izgled uistinu pravo osvježenje u odnosu na ipak dosadnjikavog prethodnika. Vizualno je Megane jedan od najupečatljivijih u klasi. Iako su međuvremeno i konkurenti izbacili nove ili osvježene modele, Renault kompakt i dalje se u tom društvu ističe izvrsnim dizajnom. Pogotovo sprijeda, gdje ga krase sjajno dizajnirana maska i sada već prepoznatljivi farovi s LED tehnologijom. Što se opreme tiče, otkako je prošle godine predstavljen, Megane je pokrenuo revoluciju u svojoj klasi. Na veselje kupaca, Francuzi su ga opremili tehnologijama koje su donedavno bile dostupne samo u višim klasama, natjeravši konkurente da se više potrude. Iza upravljača smješten je ekran na kojem je moguće odabrati jedan od unaprijed programiranih stilova prikaza osnovnih podataka vezanih za rad vozila. U središnjem dijelu je 7-inčni ekran osjetljiv na dodir, sa sučeljem koje lako mogu svladati čak i stariji vozači, kojima se od ovakvih novotarija diže kosa na glavi. Takvi će vjerojatno odmah po ulasku brzo isključiti i ambientalnu rasvjetu, dok će se mlađa generacija sigurno malo poigrati s njenim postavkama. Upravo mlađe vozače, ali ne samo njih, razveselit će i mogućnost odabira između 5 mogućih profila vožnje, među kojima je svakako najzanimljiviji sport, čije uključivanje pozitivno utječe na živahnost motora i upravljivost. Tu su i drugi profili za vozače s drukčijim željama i navikama, eko, neutral ili komfort. Testirani model bio je opremljen 1,5 litarskim DCI motorom, koji nudi 110 konja. Kako je 250 Nm momenta dostupno već pri 1750 okretaja, vožnja može biti vrlo razigrana, a da pritom ne utječe na vaš džep. Teško je čak i u sportskom modu ovaj motor natjerati na potrošnju veću od 6,5 litara, dok na otvorenoj cesti ona pada i na 4 litre. Megane je u vožnji vrlo predvidljiv, ako poželite, i dovoljno zabavan. Možda malo tvrđi od onoga što biste očekivali od Francuza, no zato je tu kvalitetno vozačko sjedalo koje vrlo dobro drži tijelo u zavojima. Megane zavoje odrađuje s lakoćom, među ubrzanja su solidna, a auto djeluje čvrsto i kompaktno, zbog uistinu dobro podešenog podvozja i širokog traga kotača. Jedina zamjerka je nešto veći krug okretanja od konkurenata, no zato valja pohvaliti izvrsnu zvučnu izolaciju, čak i pri većim brzinama. Kad se sve zbroji, Megane je u ovoj izvedbi s bogatom intens opremom i provjereno kvalitetnim i štedljivim četverocilindrašem vrlo dobar izbor, kako za obitelji, tako i za samce koji slobodnim vikendima tragaju za praznim lokalnim cestama na kojima mogu uživati u svim njegovim mogućnostima.